Papa Lav XIV. Danas je u Ekvatorskoj Gvineji, posljednjoj od 4 etape u njegovoj 11-dnevnoj turneji po afričkom kontinentu. Sletio je u Malabo, otočni dio te srednjoafričke zemlje, i očekuje se da će tijekom posjeta pokrenuti osjetljiva pitanja političkog pluralizma i javnih sloboda. U prethodna 3 dana u Angoli, zemlji bogatoj naftom, ali s visokom stopom siromaštva, mučnim nasljeđem gotovo 3 desetljeća građanskog rata, Lav XIV. Pozivao je na mir, pomirenje i socijalnu pravdu. Nismo došli na svijet da umremo, nismo rođeni da postanemo robovi, ni zbog iskvarenosti tijela, ni iskvarenosti duše. Svaki oblik ugnjetavanja, nasilja, iskorištavanja i laži niječe Kristovo uskrsnuće, najviši dar naše slobode. U crkvi u glavnom gradu Luandi pohvalio je pastoralne djelatnike zbog promicanja mira nakon dugih godina unutarnjih sukoba. Vaš je doprinos nadaleko prepoznat i cijenjen, ali ovo djelo još nije završeno. Promičite pomirbu u sjećanjima, odgajajući sve u skladu s time i njegujući spokojno svjedočanstvo one braće i sestara koji su, nakon što su podnijeli bolne muke, sve oprostili. Radujte se s njima, slavite mir. Svugdje su ga dočekivali oduševljeni vjernici u zemlji u kojoj se oko pola stanovništva izjašnjava katolicima. Blagoslov je što smo primili čovjeka koji ovdje na zemlji predstavlja Boga. Toplo nam je oko srca što je Angola dobila tu milost i zato smo tako uzbuđeni. To je blagoslov. Pratimo ga kamo god ide, do posljednjeg trenutka, sve do njegova odlaska iz Angole. Tijekom leta Papa se na godišnjicu smrti svojega prethodnika Franje prisjetio katoličkog poglavara, čiju je bliskost s bolesnima i onima na rubu društva nastavio slijediti. Toliko je toga ostavio iza sebe i dao crkvi svojim životom, svojim svjedočanstvom, riječima i djelima. To je uvijek iznova pokazivao istinski živeći u solidarnosti s najsiromašnijima, najranjivijima, bolesnima, djecom i starijima. A u Vatikanu tisuće vjernika također pokazuju da Franjo neće biti zaboravljen. Obilaze njegovu grobnicu u bazilici Svete Marije Velike, gdje visi replika Franjina jednostavnog željeznog križa. Nakon 12 godina papinstva, Franjo je umro dan nakon lanjskog Uskrsa u dobi od 88 godina, nakon moždanog udara koji ga je doveo do kome i otkazivanja srca.